Andrej Plenković ne bi kune uložio u eventualnu promidžbu akcije cijepljenja jer smatra svi imaju dovoljno zdrave pameti da shvate gdje se nalazimo i da se cijepe sami. Isto tako, zdravstvene vlasti spremne su prema jeseni, ukoliko bude potrebno, masovnije cijepiti djecu. Ali upravo je ova najava cijepljenja djece izazvala jako puno reakcija, a mi sada odlazimo čuti i što o svemu tome misle obiteljski liječnici. Točnije, odlazimo do Leonarda Bresana u Rijeku. Dobar dan, dobro nam došli u program. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, vi ste bili prilično kritični u čitavom ovom postupku cijepljenja, akcije cijepljenja, ne toliko zbog samog cjepiva, već zbog organizacije. Pa prije nego što se okrenemo pitanju cijepljenja djece, molim vas samo nekoliko posljednjih informacija. Je li sad sve to teče bez većih problema u Primorsko-goranskoj županiji u Rijeci? Pa za sad teče puno bolje. Doduše, u Primorsko-goranskoj županiji nismo ni do sada imali većih problema koji su bili zabilježeni u ostatku Hrvatske. Tako da možemo biti zadovoljni u ovom trenutku, da. E sad, cijepljenje djece. Sasvim je očito, ukoliko se krene u to masovnije cijepljenje, kako je najavila jučer zamjenica ravnatelja, velik ulogu imat će i obiteljski liječnici. Kako vi gledate na tu ideju masovnijeg cijepljenja djece? Je li to po vama nešto što je potrebno? Pa ne znam, kolegici, otkud takva ideja i rekli bi iz čije glave govori. Obzirom da su nadležnosti unutar zdravstvenog sustava, pogotovo na razini primarne zdravstvene zaštite, odavno točno utvrđene, mi nismo uključeni i nismo odgovorni za preventivna djelovanja, pogotovo školske djece i studenata. Za to postoji ustrojena služba već jako i dugi niz godina. Ja sam isto bivša školska ordinacija, tako da znamo o čemu govorim. Sve preventivne mjere u koje svakako spada cijepljenje protiv zaraznih bolesti je u nadležnosti, domeni i obvezi djelatnosti školske medicine i kroz školske ambulante i studentske ambulante ima se tamo i provoditi. Ne znam zaista koja bi bila naša uloga u tome da mi radimo tuđi posao. E sad, možda, odnosno vrlo vjerojatno je puno manje pitanje tko bi to trebao raditi, veće je pitanje i puno više reakcija i izaziva sama najava da bi se djeca masovnije cijepila. Da li vi kao, odnosno jeste li vi kao liječnik skloni toj ideji da se prema jeseni cijepi što veći broj djece između 12 i 18 godina? To je svakako dobra i pozitivna ideja koja ima cilj zaštitu zdravlja ne samo djece, nego i domaćinstava u cjelini. Jer znamo da školska djeca su uz radno aktivno stanovništvo onaj dio populacije koji ima najviše dnevnih kontakata i raznovrsnih kontakata. I mislim da je to o tome trebalo razmišljati puno ranije. Ja sam o tome govorio već krajem prošle godine. Mi do sada imamo kvalitetnu sliku zdravstvenog stanja djece po pitanju zaraznih bolesti, pogotovo dječjih zaraznih bolesti, samo isključivo zahvaljujući cijepljenjima koje se provode zadnjih 70 godina. E sad, mnogi kažu, ali ovo cjepivo nije provjereno na, odnosno ne postoje neke longitudinalne studije koje bi pokazale eventualne štetnosti ovoga cjepiva i roditelji su neskloni, barem dio roditelja, cijepiti svoju djecu. Također, protivnici kažu i u Rijeci, ako se ne varam, održan čak i prosvjed protivnika cijepljenja djece, poručuju nema ništa bez dozvole roditelja. Poručuju smrtnost djece izrazito mala. Što je s tim argumentima? Pa, što se tiče dozvole roditelja, to je jedno pravo iz zakona koje je relativno ograničeno kada se radi u pravnom sustavu kako u Hrvatskoj, tako i u drugim europskim zemljama, kada je to u koliziji sa zaštitom zdravlja opće populacije. Otkuda dolazi to nekako nepovjerenje, nesigurnost u sigurnost tih cjepiva?
Mislim da je problem uvijek od glave, riba smrdi od glave, a čisti se uvijek od repa, nažalost, u Hrvatskoj. Vrlo kontradiktorni signali i neuspješnost kvalitetne komunikacije kako iz Ministarstva zdravstva, tako iz Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo prema općem stanovništvu, prema onima koje bi trebalo zaštititi i koji bi trebali se osjećati sigurnim u ovakvim akcijama. Što se tiče sigurnosti samog cjepiva u toj populaciji, govorimo o populaciji među 12 i 16 godina, po dostupnoj stručnoj literaturi nama u struci, mislim da je sigurnost na sasvim zadovoljavajućoj mjeri, dapače, zaista je efekt, pozitivan efekt daleko, daleko veći od nekakve opasnosti, od komplikacija ili nuspojava. Upala srčane ovojnice jedna je od tih nuspojava koja se spominju, nešto čak više kod muške djece. Koje informacije vi imate o tome? Mi imamo sad samo početne informacije, no po mom sudu radi se tu o djeci koja jesu već ranije imala nekakav loš zdravstveni temelj. Znači, organizam je od prije bio u nekoj mjeri oštećen, a nije to bilo isplivalo u dosadašnjoj povijesti bolesti. Znate, i parenteralno davanje penicilina može ubiti čovjeka. Zato sam se ja i cijepio u bolnici, jer sam takav anafilatski šok doživio sa 11 godina. No to ne znači da smo ukinuli primjenu penicilina ili drugih antibiotika. Prema tome, kako bi stari Rimljani rekli, cum grano salis, uz malo zrno soli, može se kvalitetno zaštititi i takav pojas populacije. Andrej Plenković kaže, ne bih, da se mene pita, uložio kune u nekakvu promidžbu cijepljenja. Ljudi bi trebali imati dovoljno zdrave pameti da znaju da se treba cijepiti. A sad, slagali se s premijerom ili ne slagali, smatrate li da je takva jedna poruka u situaciji gdje mi imamo 30-40% ljudi koji su skeptični spram cijepiva, ne govorim samo tu o cijepljenju djece, je li to dobra poruka za javnost? Ma čujte, na sreću da se njega ne pita. Mislim da se tu treba pitati zdravstvene stručnjake, ali prvenstvena odgovornost je na Ministarstvu zdravstva i Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, koji su tu pozvani se jasno izjasniti o dobrim, lošim stranama svakog pojedinog postupka cijepljenja, lijekova itd. Imamo uz to i Hrvatsku agenciju za lijekove i medicinske proizvode, imamo iznad nje još i EMU na razini Europe. I jedna i druga agencija su se već prije više od mjesec dana vrlo jasno o svemu tome izjasnili. I mislim da je kampanja cijepljenja bila postavljena na glavačke. O tome smo i u koordinaciji Hrvatske obiteljske medicine puno, puno ranije govorili i sad mi rješavamo posljedice nečega što je loše krenulo. Sam kraj, danas ćemo imati dosta liječnika ovdje u našem programu, pa nastojat ću svakoga pitati, ne znam, mnogi o tome nisu skloni razgovarati, ali evo da vidim što vi mislite, priziv savjesti, rezolucija koju je branio u Briselu Fred Matić, mnogi su je dočekali na nož, između ostalog jer su protumačili da se njome želi na neki način ići prema ukidanju instituta priziva savjesti kod liječnika. Jeste li vi to tako doživjeli i općenito smatrate li da je priziv savjesti nešto što konkretno po pitanju pobačaja šteti pacijenticama? Pa gledajte, moramo znati jednu stvar. Iako je priziv savjesti ne predstavlja značajno pravno pitanje, većina pravnih sustava u Europi, osobito razvijenih demokratskih zemalja, prepoznala je potrebu pojedinca da postupa u skladu sa zahtjevima savjesti. Zakonodavstva razvijenih zemalja kojima težimo, valjda, vođena zaštitom ljudske slobode, identiteta, savjesti, dostojanstva itd. dopuštaju priziv savjesti kao pravno dopuštene mjere, ali ograničenog opsega. Što znači? Da bi priziv savjesti bio legitiman, on se mora zasnivati na moralnim principima pojedinca,
koji shvaća značenje pravnih normi, ali ne na osobnim interesima. S druge strane, bitno je da pravo jednog pojedinca ne ugrožava ili isključuje prava drugih ljudi. U tom smjeru vam je i hrvatsko zakonodavstvo, imamo Zakon o liječništvu, imamo Ustav Republike Hrvatske, pa i Zakon o obrani, nemojmo zaboraviti i to. Imamo Zakon o dentalnoj medicini, Zakon o medicinskoj oplodnji, Zakon o sestrinstvu, Kodeks medicinske etike i deontologije, gdje svi isto tako to obrazlažu, da svaki zdravstveni djelatnik ima pravo na priziv savjesti ako se to ne kosi sa pravilima struke i ako ne time ne uzrokuje dvije stvari. Ili trajne posljedice za zdravlje ili ne ugrozi život pacijenta. Ja mislim da u Hrvatskoj priziv savjesti ne dovodi do ovako teških situacija. Čak ni u slučaju odbijanja da se izvrši medicinski potpomognut pobačaj. Čujte, priziv savjesti postoji, mogućnost priziva savjesti postoji u našem zakonodavstvu kako u drugim dijelovima Hrvatske, tako i u Rijeci. No, vidite, mi u Primorsko-goranskoj županiji s time nemamo nikakvih problema. Zašto? Jer se držimo ipak nekakvih kodeksa medicinske etike, ideologije i zakona koji vrlo jasno kažu da o svojoj odluci liječnik konkretno mora pravodobno izvijestiti pacijenta i uputiti ga drugom liječniku iste struke. Znači, ovdje nisu involvirane ustanove zdravstvene, nego pojedinci. Trebaju li ti isti pojedinci, sugerira dio javnosti, trebaju li ti isti pojedinci deklarirati taj priziv savjesti prije nego što recimo upišu specijalizaciju iz ginekologije? Ne vidim potrebe za time. Kako kažem, uvijek rješavamo posljedice nekih loših komunikacija ili neke loše društvene atmosfere. Treba spriječiti broj, ajmo tako reći, neželjenih trudnoća, ali sa pravilnim temeljima. Mi moramo stvoriti temelje za osnivanje i za život obitelji u Hrvatskoj ovdje, a ne u Irskoj, na primjer. Gdje nam je socijalna politika, gdje su kvalitetne plaće koje mogu osigurati jednoj obitelji kvalitetan život, školovanje, liječenje djece, gdje su nova radna mjesta. Tu je početak priče. Ovo je samo jedan mali dio cjelokupnog tog lošeg stanja u društvu. Gospodine Bresan, puno vam hvala na ovom uključenju. Hvala vam.